naklady neprofitnog poduzeća za kulturnu, informativnu i izdavačku djelatnost Croatica tiskan je Hrvatski kalendar 2021. Na 200 stranica u boji godišnja Hrvata u Mađarskoj donosi velik broj zanimljivih napisa, oslikavajući riječju i fotografijom godinu koja je polako iza nas. Naslovnica je u znaku 30. obljetnice samostalnog tjednika Hrvata u Mađarskoj, Hrvatskog glasnika, čiji je prvi broj izašao 2. svibnja 1991. godine. Kalendar je uredila Branka Pavić-Blažetin uz pomoć uređivačkog odbora u sastavu Stipan Balatinac, Bernadeta Blažetin, Kristina Goher, Tima Horvat i Bea Letanjejković. Fotografiju na naslovnici potpisuje Tima Horvat, a izradu naslovnice Ana Kondor, koja je načinila i računalni slog, dok je lekturu načinio Daniel Blažetin. Nadamo se kako mnogi od vas već listaju svoj primjerak hrvatskog kalendara 2021. a vi koji ga nemate, naručite ga što prije. Uz bogati kalendarski dio popraćen crtežima učenika koji su sudjelovali na Croatijadinom likovnom natječaju 2019. godine pod nazivom Svijet bajki, igre naših predaka, na 90. stranica slikom i riječju 2020. godina u slikama sažeta je prokleta godina sa svim svojim izazovima, uspjesima i nedaćama. U uvodniku naslova zabilježiti urednica Hrvatskog kalendara 2021. Branka Pavić-Blažetin, želeći čitateljima sretan Božić, blagoslovljenu i sretnu, plodovima hrvatskog duha bogatu 2021. godinu, naglašava. I kalendari bilježe, direktno i indirektno, bilježeći i ne bilježeći, tako i hrvatski kalendar 2021. Prije 10 godina napisala sam, kalendari nas pak prate na našem putu i bilježe, što je iza nas vrijedno. I kako kaže pjesnik, knjigom rod svoj zovem, tako i mi svojim kalendarima zovemo svoj rod knjigom za koju želimo da poleti, da nam kazuje, bodri nas, budi i sna i jača hrvatsku svijest koja se uspjela očuvati kroz duga, duga stoljeća u nimalo laganim okolnostima i okruženjima. Zaista je tako, pisana riječ, knjiga, nacionalno je dobro, naša hrvatska prepoznatljivost. Ona jača hrvatski identitet, budi ga u zaspalima, učvršćuje znanje i ponos na materinski jezik. Bez knjige ostaće se tek neki spomenik čudnog oblika u našem kraju i nitko neće znati da smo bili tu. Promijenit će se krajobraz, arhitektura, a ostatke ostataka nošnja predaka nosit će ljudi čudnoga imena koji ne znaju čitati knjigu na hrvatskom jeziku. Ako još niste kupili hrvatski kalendar 2021. možete to učiniti naručbom kod nonprofitnog poduzeća Croatica na mail adresi ili putem telefona ili kupiti u poduzeću po simboličnoj cijeni od 1200 forinti. Sve podatke potražite u infoblogu ovog videopriloga.